Mi smo s obzirom na prihodovnu stranu proračuna kroz praćenje u proteklih 6 mjeseci ove godine vidjeli da uistinu je prihod jako dobar. Stoga smo uz ove mjere koje smo do sada imali, a da ih sada sve ne nabrajamo jer vi redovito pratite i tu je tvoj dom i energetsku obnovu i tako da uveli i neke nove mjere, a fokus je zelena energija. Dakle, kroz dvije stavke preko 5 milijuna kuna smo osigurali za javni poziv za fotonaponske ćelije našim sugrađanima kako bi mogli participirati u izgradnji fotonaponskih ćelija Splitsko-dalmatinska županija. S druge strane smo osigurali i stavku gdje ćemo već od prvog mjeseca krenuti sa ugradnjom fotonaponske ćelije na cijelu našu zgradu sjedište Splitsko-dalmatinske županije, kao i po svim ispostavama. Krenut ćemo dalje tamo gdje god jesmo osnivači i vlasnici objekta po našim ispostavama, a nastaviti i po školama i po domovima zdravlja i tako dalje. Naravno, osigurali smo i financijska sredstva za program Budi tu dodatni, a to je ono da jednokratno će primati financijsku pomoć obitelji uz onu standardno što primaju svaki mjesec 500, 600 ili 700 kuna, čiji troje djece i više ide kroz sustav obrazovanja. U novom programu smo uključili i studente i dobivanje jednokratne financijske pomoći u oko 1000 eura, ovisno o mjestu, ali tu je od 6.500 kuna do 8.000 kuna, ali okvirno oko 1000 eura, ovisno s područja koje dolaze. To su aktivnosti koje planiramo, koje ćemo, nadam se, zahvaljujući i županijskim vijećnicima, danas izglasati i krenuti jako naprijed. Što se tiče rebalansa proračuna, prateći potpisivanje sporazuma i ugovora kroz ovu godinu, najprije ću spomenuti projekt Tu je tvoj dom, gdje ćemo, ako danas rebalans bude izglasan, do konca godine potpisati još 19 novih ugovora za projekte Tu je tvoj dom. Potpisat ćemo do konca godine još 63 ugovora za sufinanciranje fotonaponskih ćelija na objektima. Potpisat ćemo za male poduzetnike i obrtnike još 243 ugovora sve do konca godine. Naime, kroz rebalans proračuna smo osigurali ta sredstva i za takve namjene. S tim ćemo, ako Bog da, po izglasavanju rebalansa završiti priču do konca ove godine.